U zagrebačkoj HDD galeriji otvorena je izložba Ivan Ivezić, tihi obrt, retrospektiva grafičkih radova 1967-1997. Riječ je o prvom izložbenom pregledu djelovanja Ivana Ivezića, najproduktivnijeg domaćeg dizajnera omotnica vinilnih ploča, koji je za diskografsku kuću Jugoton, današnji Croatia Records, od 60. do 90. prošlog stoljeća oblikovao nosače zvuka s kojima su odrasle generacije. Ja zapravo sam bio protiv toga, ali su me kćer, pošto i ona i sutra ima izložbu, pa onda su me natjerali da to se prihvati. Tako da mi je drago, ali svojih 80 godina mi je drago kad to dugo već ne radim. U to doba, to je jedna bila umjetnost nemogućega. Znači, ljudi su morali uz one tehnološke nemoguće uvjete proizvoditi sve ono što mi sada gledamo kao diskografska povijest. Nije bilo računala, nije bilo ni jednog pomagala koje danas se koristi u dizajnu i u grafici. Tako da to su stvarno heroji svoga vremena. Jako je uzbudljivo jer to su bila lijepa vremena, lijepa sjećanja, puno lijepih snimaka i onda me to sve podsjeća na lijepe dane mladosti. Radeći za Jugoton, najveću diskografsku kuću ovih prostora, koja je iz pogona u zagrebačkoj Dubravi štampala brojna izdanja u danas nezamislivim tiražama, Ivezić je uvijek bio grafički prisutan u svim mogućim kanalima distribucije glazbe. Prema nekim računicama to je 3 do 6 tisuća, pa čak i jedna procjena je da oko 10, sa promotivnim materijalima da je to oko 10 tisuća zasebnih radova. Naravno, nijedna izložba, nijedan muzej ne može to prikupiti sve. Mi smo ovaj materijal prikupili i uz pomoć Croatia Recordsa, HDD-a, dakle same naše udruge, jučer, danas, sutra. I puno nas je sudjelovalo i privatni kolekcionari koji su donijeli svoje materijale i sam Ivezić je nešto malo se čuo. Zapravo nama je bilo bitno da složimo jedan kontinuitet i pregled svih u kojim smjerovima išao njegov rad. Ja sam unaprijed imao smišljeno rješenje i ove godine sam bio recimo 71. na Splitu, ja sam već imao rješenje za 72. jer sam snimio u pijesku kraj vala, napisao Split 70 prstima. I to je već ja imao za drugu godinu rješenje. Pjevači nisu bili zahtjevni toliko. Danas jesu, danas je komplicirano malo. I dizajner se danas dulje radi, nije ko nekad. Na brzinu sam morao napraviti. Puno ljudi u biti svoje kreativne živote ostavilo u Dubravi. Ivan je jedan od njih. Marljiv, nikad nije bilo problema, znači ova njegova opaska uvijek se žurilo, pa u svim ozbiljnim poslovima se žuri, znači u svim ozbiljnim poslovima se puno radi i on je u biti bio taj koji je to znao na najbrži način napraviti najbolje. Ivezić kao takav nije pratio teoriju i on je naprosto previše radio, intuitivno je rješavao stvari u kontekstu dizajna, ali je sam došao do vrlo jasnih elemenata onoga što čini neki njegov stil ili dobar dizajn. To je, ako primijetite u nizu cijelih kavera, primijetit ćete vrlo jasne kontraste, jasne pozicije u prostoru, odnos pozitivnog i negativnog prostora i zaista tu veliku ljubav prema geometriji. Dakle, uvijek se nađe nešto u nekoj kružnici, u kvadratu, trokutu, bio on zaobljen ili tvrdih rubova, vi ćete uvijek shvatiti da je zapravo on na neku ruku bio vrlo i moderan u svemu tome što je radio. Zahvala na svemu što je radio sadržana je i u uručenoj nagradi za životno djelo koju dodjeljuju Hrvatska diskografska udruga i Croatia Records. Dodjela današnjeg Multiplatinum Awarda je u biti početak razmišljanja o svim onim ljudima koji su učinili diskografsku industriju od početka, koji su temelji toga i koje trebamo slaviti i pljeskati. Izložba s radovima Ivana Ivezića u zagrebačkoj HDD galeriji otvorena je do 10. lipnja.